Božićno je raspoloženje i novi premijer stari problem pakira u novi celofan. Stoga će Hrvatska pokrenuti proces otkupa cjelokupnog udjela MOL-a u INA-i. Od toga nije moglo ni tada, ni danas, ni sutra, neće biti ništa. S obzirom na osjetljivost tržišta, o detaljima navedenog modela, govorit ćemo kad se za to steknu odgovarajući uvjeti. Da on to nije rekao kako je rekao, jedna desna struja unutar stranke njega bi naprosto na početku mandata detronizirala, zato što se pojavile tada neke loše vijesti oko toga šta se zbiva u odnosima unutar INA-e na relaciji vlada MOL. Privatizacija INA-e počinje 2003. Suvlasnik postaje mađarski MOL. Mađari do tada u naftnom biznisu apsolutno su bili, posebno na sektoru istraživanja nafte i plina, tu nisu uopće bili. Mislim, oni su bili trgovačka firma tada. U međuvremenu, jedan je bivši hrvatski premijer završio u zatvoru, a nedavno je pravomoćnom odlukom Vrhovnog suda utvrđeno da je Sanader u zamjenu za 10 milijuna eura mita omogućio mađarskom MOL-u da, neovisno o vlasničkom udjelu, dobije prevladavajući utjecaj u INA-i. Znači, za kazan graha, de facto, trgovalo se sa strateškim nacionalnim interesima. Ako sve skupa još usporedite sa vrijednošću MOL-a i INA-e tamo negdje koncem 90-ih godina, njihovu tadašnju veličinu i šta je INA danas i šta je MOL danas, vi se morate zapitati, pa čekajte, pa šta smo mi sve ova silna desetljeća radili kad smo ključnu kompaniju koja je još 90-ih godina, za koju je vrijedila uzrečica da se ne zna gdje počinje država, a završava INA i obrnuto, u kojoj su i u socijalističko vrijeme, a boga mi i u 90-im godinama, ljudi koji su bili premijeri ili ministri postajali direktori ili obrnuto, išli drugim smjerom, u šta smo mi nju zapravo u međuvremenu pretvorili. Prva je da ćemo o INI i o odluci arbitražnog suda detaljno govoriti na zatvorenom dijelu sjednice vlade s obzirom na tajnost arbitražnog postupka. Kakve arbitraže? Pa Hernad nije izručen Hrvatskoj zato što je Mađarska rekla pa to je pitanje nacionalne sigurnosti. Za vas je INA šta? Šta je za Andreja Plenkovića INA ako nije pitanje nacionalne sigurnosti? Do božićnog šopinga koji bi trebao vratiti INU kući neće doći, jasno je svima već prije 5 godina. Ipak vlada angažira vanjsku konzultantsku tvrtku koja procjenjuje vrijednost kompanije. Javnost analizu nije nikad vidjela. Nije vidjela, neće ni vidjeti. Ne, po meni neće ni vidjeti jer je sramotno to što će oni pokazati. Odnosno, sramotno je to da se nakon toga što su oni to pokazali dalje ne zna šta će se sa INA-om. Hoće li vlada do kraja mandata ispuniti obećanje sa početka mandata i vratiti INA-u u hrvatsko vlasništvo? Savjetnici će nam u tom procesu pomoći. Je li izgubljen novac? Ne. Takav fijasko, dakle, razvodniti do razine teškog jednog aporina i brufena zajedno i tako djelovati na hrvatsku javnost. To je jedan debakl. Znači, to je jedna ključna stvar koju on najavio, koju nije realizirao. Nema tu informacije vani, neće ni biti. Dakle, mi nećemo niti iz taktičkih razloga govoriti javno. To je vrlo jasno. Ali vi vjerujete da je MOL spreman? Ja vjerujem da je ovo pravi put za Hrvatsku i za INA. Par mjeseci kasnije premijer obilazi rafineriju Sisak koja kao sirovinu koristi samo domaću naftu. Prerađene količine smanjuju se iz godine u godinu. Zahvaljujemo na božićnoj čestitki i idemo to što prije napraviti. Vratiti INA tamo gdje je mjesto. Dobro, hvala vam. Hvala. Ja mislim da INA definitivno treba prije svega postati business case, jel? A manje je predmet politiziranja. I ponavljamo, mi nismo brod koji tone, premijer. Međutim, došlo je do toga da Sisak gotov. INA objavljuje da de facto zatvara Sisak. Ne može ga se više oživiti. Bojim se da je Rijeka na istom putu. Je li to sada što se tiče rafinerijskog biznisa u Sisku konačno kraj? Dakle, transformacija poslovanja u Sisku je nešto što je promišljeno na razini menadžmenta INA, na kraju krajeva njihovih analiza i držimo da je to put koji jednostavno kojim INA treba ići. Ako je važno Mađarskoj da gradi svoje suvremene rafinerije za preradu, da se širi na druga tržišta,
da se razvija, zašto to nama nije važno? Šta to govori o kapacitetu naše politike generalno? Rafinerijski biznis u Sisku se gasi, a ministar koji u predizbornoj kampanji obećao da će napustiti politiku zatvori li se rafinerija, kao da ne razumije što ga pitaju. Zašto? A rekli ste da ćete podnijeti ostavku izići iz politike ako se zatvori i smanji, ako smanji proizvodnju. Ne, to ne. Što ste rekli? Da će se zalagati da ne dođe do zatvaranja. Rekli ste da ćete napustiti politiku ako se to dogodi. Ako ja mogu utjecati na to, pa ne mogu ja odgovarati za nešto za što ne odlučujem. Što ste uopće davali tako obećanje tada? Slušali, rekao sam da ću se zalagati i neću dopustiti kao političar da se takva odluka donosi ako ja na to mogu utjecati. Ja se i dalje zalažem da se ne zatvara. Ne možete utjecati na to. Jedin korist od toga imate onih nekoliko direktora koji imaju visoke plaće i bonuse zato što sjede u INA. Ja druge koriste ne vidim. Dan danas se ne zna čije su vlasnice koje se nalaze, dionice koje se nalaze na skrbničkom računu banaka. Osim normalno političkog poraza, one trenutno vladajuće ekipe koja bi trebala priznat da INA je izgubljena, ali više nisu ova pravila igre. Nastavljamo sa našim procesom koji se odnosi na otkup MOL-ovih dionica u INA-i i jednim cjelovitim pristupom u funkcioniranju INA-e kao vertikalno integrirane kompanije. Tim u tih 6 godina je INA sve više nazadovala u smislu INA-e kao takve, ali je napredovala u okviru MOL-a kao firma kćer koja je MOL-u donosila relativno dobru dobit na uložena sredstva. I sa vremenom, vreme čini čuda, sa vremenom polako INA odumirala, atrofirala u svim svojim bitnim dijelovima. Geologija, podzemlja, istraživanje, sve je prošlo. To te karte su završile u Budimpešti. I tako imate paradoksalnu situaciju da MOL više plaća mađarskoj državi za eksploataciju plina i nafte, u koncesijama, u vrijednosti, znači prava na eksploataciju nafte i plina, nego što to plaća Hrvatskoj državi. Drugim riječima, INA sve više nalikuje nekakvom maloprodajnom lancu, a manje naftnoj kompaniji koja se bavi istraživanjima. Ovo je bila zgrada Nafta plina. Tu je bio mozak INA-e. Iseljeni su inženjeri, ušao je državni inspektorat. Administracija nas ne vodi naprijed. Nafta plin je vodio naprijed. INA je imala, INA imala 3400 inženjera. Morate ostati tužni, jeli, kad vidite odjednom jeli, da se negdje gdje se stvarao proizvod, gdje se proizvodilo, gdje se je razvijalo, gdje se je vukao jedan napredak i vlastiti, i kompanijski, i društveni, civilizacijski, ako hoćete, pretvara administraciju. Hrvatska je bila jedna od nekoliko zemalja u Europi koja se mogla pohvaliti sa time da 50% vlastitih potreba plina dobiva iz vlastitih nalazišta. Što se sad pokazuje od koliko je to iznimne važnosti. Znači, mi smo jednostavno od toga digli ruke. Mi možemo u pekari promijeniti vlasnika pekare. Mi možemo promijeniti osoblje u pekari. Mi možemo promijeniti vlasničku strukturu te pekare. Ali se kruh mora peći. U isto vrijeme kada se gasi rafinerija Sisak. Netko je negdje tamo, polutami neke tamo sobice, nagovorio nekoga da potpisuje nekakav memorandum o izvozu hrvatske nafte u Mađarsku. Ovo je sporni memorandum o razumijevanju INA-e, privatne kompanije i JANAF-a, naftovoda u državnom vlasništvu. Potpisan je u ljeto 2018. Tjednik Nacional objavljuje ga 2 godine kasnije. Na naslovnici donosi tezu. Da Plenković nastavlja agendu zbog koje je Sanader završio u zatvoru, a Karamarko izvan politike. Ja znam da sam ga ja potpisao kao svjedok, ne kao zainteresirana strana i moj potpis je sigurno na njemu. Mi smo u tom kontekstu bacili svjetlo na nešto
što trasira put tome da je Hrvatska postala jedna sluga neke Mađarske tu na vlastitom teritoriju. Da, zašto? Ne znam, otkud vam to? To apsolutno nije točno. Vlada Republike Hrvatske štiti nacionalne interese u INI. Ministar tada pokazuje neobičnu nervozu i ulazi u raspravu s novinarom čije poruke iz privatne grupe citira. Ne vidim kako biste vi drugačije to mogli znati. Reći ću vam kako. Reći ću vam kako. Reći ću vam kako. Ne znam kako ste mogli do tog zaključka. Reći ću vam. Došao sam do zaključka zato što ste u jednu od novinarskih grupa u kojoj komunicirate, a hvala Bogu mi svi znamo novinare, jasno izrazili svoje nezadovoljstvo izborom članova uprave INE, odnosno izborom ovih članova uprave INE. Dakle, vi kao osoba koja se, pa ja bih rekao, ipak rubno bavi naftnim biznisom. Ja ću vam reći kako smo mi... Molim vas da mi morate objasniti kako se ja bavim naftnim biznisom. Pa ja kažem rubno. Moguće da toga je nekako... Nemate puno informacija. A ne vidim to na svom banku. Ja bih rekao da nema... Ja bih rekao da... Kad već ovako... Da, izvolite, izvolite. ...optužujete novinare. Ovo je zaista sad vrlo perfidno i ružno. Pa ne. Je, ovo je jako... Pa ne, pogledajte svoje poruke u grupama. Ali gledajte, to vi sada ovdje javnosti Hrvatskoj otkrivate privatnu novinarsku komunikaciju. Tako je. Potpisi na memorandumu znače ovo. Do 2019. izvoz sirove nafte iz Hrvatske bio je nula. To se mijenja te godine. U probnoj vožnji izvoze se male količine. To se dnevno događa. Kompozicije, nafta se dnevno proizvodi. Kompozicije idu dnevno prema Mađarskoj. 2020. trend eksplodira jer nafta putuje i cijevima. INA je 2020. izvezla Mađarsku cijelu godišnju proizvodnju sirove nafte. Zahvaljujući JANAF-u između ostalog, koji je omogućio da ta nafta iz rafinerije u Sisku ide preko JANAF-a u Mađarsku. To je ključ memoranduma. Nisam ja tu bolestan nacionalistički da se hrvatska nafta negdje prerađuje. Meni je žao vidjeti da je jedan industrijski pogon u Hrvatskoj, konkretno Rijeka, stoji, a da se ta sirovina domaća koja je po ugovoru prodana uz vrlo malu rentu, rudnu rentu, da se izvozi na preradu druge zemlje i onda se ta nafta, odnosno ti derivati, ponovo uvoze u Hrvatsku. O odnosima između MOL-a i INE najbolje bilo da pitate SDP-ovu vladu koja je sa MOL-om potpisala taj ugovor. Sad sam to pitao vas. Pa ja vas upućujem, ja vas upućujem na SDP-ovu vladu, pitajte malo od njih. Pitajte na isti način SDP-ovce kao što to pitate HDZ-ovce. Nađite mi jednu rečenicu u bilo kojem javnom istupu premijera Plenkovića u kojem je on pojasnio gdje su tu hrvatski strateški nacionalni interesi. Plenković nije glup čovjek. Samo glup ili korumpiran čovjek ili administracija može tu politiku voditi na takav način. On glup nije. Nakon toga sirova nafta se sve manje prerađuje u Hrvatskoj, a sve više u Mađarskoj. I onda se naravno iz Mađarske uze derivati. Dok rafinerija u Rijeci ne znam šta radi. Ja sam nekoliko puta prolazio mimo rafinerije u putu prema dole Hrvatskom primorju. Rafinerija ne radi, plamen ne gori, znači da rafinerija miruje. Promišljanja o jakoj INI, o INI koja ima prije svega vertikalnu integriranost kakvu treba imati. Definicija vertikalno integrirane kompanije je to kompanija koja se bavi od sirovine do konačnog proizvoda. INA to i dalje formalno je. Ali u principu više nije, evo konkretno radi rafinerije više nije jer ne prerađuje svoju sirovinu u svom pogonu, nego je šalje na preradu u inozemstvo. Mislite li vi da sam ja nacionalni izdajnik? Izgovorio je to Ćoriću u vrućim danima kada je zbog sumnje u korupciju uhićen čelni čovjek JANAF-a. Bio je to prvorazredni društveni i politički potres. Kada je izašao iz pritvora, posrnuli Kovačević htio je pokazati da ima još neke karte u rukavu. Ja taj dokument nikad nisam potpisao i onda su nastale određene probleme. Ali ja neću nikog uprijeti prstom da neko meni sad nešto pakira. A vjerojatno taj čovjek zna i puno više o tome šta se tih dana tu događalo, a taj čovjek još nije ništa rekao temeljito nakon što je više puta pritvaran.
Pa ja sam siguran da ukoliko je do toga došlo, da će gospodin Kovačević elaborirati o čemu se radi. Nije gospodin ministar Ćorić tu krivac. Padaju predsjednici uprava državnih tvrtki, padali su ministri, pao je ranije i gazda najvećeg privatnog koncerna, a raste novi igrač. To je kompanija sa vjerojatno po veličini sa najbržim mogućim rastom u Hrvatskoj. I njen rast je počeo onog trenutka kada je INA izašla iz plinskog biznisa i kada je zapravo prestao važiti ugovor sa Talijanima, a kada nije zbog ovih onih razloga MOL, koji je upravljao INA-om, htio ponovno obnoviti ugovor sa Gazpromom. INA je imala jaki plinski biznis u svom okviru koji je opet jednom od onih aktivnosti negativnih po INA-u izdvojen iz INA-e. I onda je došla jedna čudna naredba, mislim da je to bilo za vrijeme ministra Vrdoljaka, da se INA više ne bavi plinom i da nije monopolista. I sad se pojavljuje PPD koji postaje ekskluzivni partner, znači jedna tada iznimno mala kompanija koja posluje lokalno u istočnoj Slavoniji na području Vukovara, znači ništa bitno. I sada on postaje ekskluzivni partner Gazproma. Ne? Ovo je sjedište moćnog ruskog Gazproma, a ovo njihovo hrvatskog partnera. Poznavajući model poslovanja Gazproma i uopće ruskih korporacija izvan Ruske federacije, uvijek se normalno trebate zapitati kako Rusi biraju svoje partnere i na koji način oni sa tim svojim partnerima dijele s jedne strane kolač koji je proizvod ili posljedica zajedničkog takvog napora i rada, a s druge strane kuda sve usmjeruju dobit nastalu takovim operacijama. Činjenica da je on postao uspješna firma dolazi s toga što je on dobio ekskluzivni ugovor sa Gazpromom o kupovini plina za Hrvatsku i jasno da on preprodajem tog plina velikim potrošačima, sebi u Kutini, Gradskoj plinari u Zagrebu i ostalim velikim potrošačima plina u Hrvatsku stvorio jednu bazu za stvaranje značajnog profita koji ostaje u Hrvatskoj i na koji se plaća porez. Pavao Vujnovac prvi je čovjek prvog plinarskog društva. Rijetko nastupa u medijima, šira ga javnost upoznaje kada se je doznalo da je HDZ-u posudio više od 4 milijuna kuna. Nacional je objavio da su oni posudili novac HDZ-u. Nakon što nam je to usred previranja u HDZ-u, neko iz HDZ-a dojavio. Oni su tu situaciju ušli, izašli, tražili novce nazad. Dug je vraćan, ali... HDZ je ulovljen sa rukama u pekmezu. Ako se sjećamo u vrijeme vladavine Karamarka i Brkića, njihov glavni kreditor je bio upravo PPD. Pa prema tome, ako neka privatna tvrtka posuđuje novac političkoj partiji, to sigurno ne radi samo zato da bi zaradila na kamatama, nego očekuje neke druge koristi. I ta situacija nikad nije objašnjena do kraja. PPD je najveća i najvažnija tvrtka u sastavu grupe Energija Naturalis. Jaka, koja se može nametnuti kao nekakav industrijski konglomerat u Hrvatskoj. Dokud oni idu, ne znam. Ni PPD, ako za njega pitate, nije mogao nastati iz neba ili iz ničega, bez neke političke podrške ili sponzorstva. Dug je, ajmo reći, preko 300 miliona. Ovom čovjeku u tom trenutku ovisi sudbina kutinske Petrokemije. Sad u ovom trenutku smo, ajmo reći, dali vremena vlasniku i Petrokemiji kako bi u narednom periodu iznašli rješenje koje će stabilizirati poslovanje Petrokemije, a PPD kao partnera isto tako ne izložiti većim rizicima. Tako, iz godine u godinu u godišnjim izvješćima Petrokemije kontinuirano se navodi plin kao užasan problem u proizvodnji i ključan razlog negativnih poslovnih rezultata ili gubitaka koje Petrokemija kontinuirano ostvaruje. Petrokemija iz godine u godinu povećava dug prema svojim dobavljačima PPD-u i INA-i. U zadnjih par godina su akumulirali
neke dugove prema nama i prema drugim dobavljačima, što mora se smanjiti. Mi smo danas dogovorili da PPD nastavi sa opskrbom plina. Vlada Republike Hrvatske spremna je prije svega kao većinski vlasnik Petrokemije angažirati se na pronalaženju sredstava koja bi omogućila dodatnu likvidnost Petrokemije, a naravno da nas u perspektivi očekuje kvalitetan i ozbiljan proces restrukturiranja pa i dokapitalizacije Petrokemije kako bi se omogućila njena dugoročna održivost. Vjerojatno ne želite puno znati o proizvodnji mineralnih gnojiva, ali ovo je najveći industrijski kompleks u zemlji, podignut 60-ih, moderniziran 80-ih. U vrijeme socijalizma tvornica je bila u sastavu INA-e. Ja se sjećam, mi smo izvodili velike količine mineralnih gnojiva u Kinu. I to su nam Kinezi plaćali sa svojom naftom koja je bila njihovo vlasništvo u Iranu, jer je to transportno bilo izvedeno. Nismo mogli kinesku naftu voziti iz Kine, bogati, jeli. Oni su kupovali od Irana naftu i onda je dio tih svojih kvota su dali nama. Tako da smo mi, ja sam nekoliko puta boravio u Pekingu kad smo potpisivali te ugovore, jeli. Oni nama naftu, tako smo se mi snalazili. I nagovarali državu i ministarstava u Beogradu jeli da nam prihvate takove aranžmane. Aranžmane s privatizacijom Petrokemije radi nova vlast. Mi smo prvu fazu restrukturiranja Petrokemije obavili 2014. i 15. godine. Koštalo nas je to tada, ne znam, 250-300 miliona kuna, ali procesi su povećali produktivnost Petrokemije, ali to nije bilo dovoljno bez privatnog kapitala koji sada treba drugu fazu restrukturiranja završiti. Za ovu je priču ključan trenutak kada Pavao Vujnovac baca oku na dotad najvećeg kupca njegovog plina, Petrokemiju. Privatizacija je išla u dva kruga ili u dva kraka. Prvi krak je bilo pretvaranje potraživanja vlade na ime izdanih jamstava Petrokemiji i to je išlo pod bitno manje povoljnim uvjetima nego što je išla dokapitalizacija za privatne investitore. Dakle, vlada je zapravo devalvirala svoja potraživanja drastično i onda su po drukčijim uvjetima u vlasničku strukturu ušli INA i PPD. Što se tiče ostalih tema, svakako je danas jedna od najvažnijih Petrokemija. Vlada je na neki način pritisnula državna poduzeća da i ona sudjeluje u toj kapitalizaciji da bi se mogla zatvoriti financijska konstrukcija. Dakle, još jedna od ovih brojnih tranzicijskih problema koja je došla nama na dnevni red. Telefonska sjednica vlade stvorila je preduvjete za dokapitalizaciju. Privatizacija zapravo nove vlasnike rješava tog tereta sanacije odlagališta otpada, što je užasno velik trošak. Ja sam vidio procjene i do milijardu kuna. Dakle, to je bilo na leđima Petrokemije do privatizacije. Nakon privatizacije država preuzima obvezu sanacije toga. Očekujemo danas tijekom dana da se sve uplate izvrše. Od strane PPD-a 150, od strane INA-e 150 milijuna kuna, 70 milijuna kuna iz portfelja Fonda za dekomisiju nuklearne elektrane Krško, 50 milijuna kuna od Janafa i 30 milijuna kuna od Plinacra dali su u ovom trenutku jednu vlasničku strukturu u kojoj u ovom trenutku 55% vlasništva imaju zajedno PPD i INA. I već u prvoj godini poslovanja Petrokemije sa starim vjerovnicima, a sada novim većinskim vlasnicima. Događa se preokret i Petrokemija u 2019. obilježi profit. Sve je lijepo. Ono moje malo iskustvo koje imam iz realnog sektora, dakle kada privatnik investira, privatnik želi i zaraditi. Omjer troška sirovina i s jedne strane i ukupnih prihoda Petrokemije, s druge ukazuje na neki drugi scenarij. Dakle, ukazuje na drastičan pad cijene plina, ukazuje na drastičan pad troškova proizvodnje, ne na restrukturiranje u smislu otpuštanja radnika ili tome slično. Široko rezanje troškova. Dakle, smanjenje troškova je u najvećoj mjeri koncentrirano u dijelu troška sirovine. Što se događa sa cijenom plina glavnom sirovinom Petrokemije? Cijene padaju u ostatku Europe, ali u Hrvatskoj padaju bitno intenzivnije nakon privatizacije.
Dakle, odjednom Hrvatska više nije u vrhu europskih zemalja sa najskupljim plinom. Ona se zapravo sve više udaljava od tog vrha, makar je samo par godina ranije bila prva, dakle, zemlja sa najvećim uvoznim cijenama plina u Europi. Sada više to nije slučaj. Najlegitimnija stvar u poslovnom smislu je da uđeš u nešto, prepakiraš, popraviš poslovanje i iz toga izađeš. To oni rade jako dobro na nekoliko razina, što vidljivih, što nevidljivih. Vidljivi su rezultati u poslovnim knjigama. I Petrokemija i tvrtka Tera mineralna gnojiva, u kojoj su INA i PPD, bilježe plus. Oni su ostvarili dobit u Tera mineralnim gnojivima, koji, ja mislim, je dovoljan da njihovu investiciju učini profitabilnom, plus još imaju u ruci dionice Petrokemije. Mislim, kužiš, koje mogu prodati? Nekom novom vlasniku. Dakle, oni su u plusu kako god okreneš. Burzovne igre oko cijene plina, ulazne cijene, tako velike sirovine koja čini 70% cijene konačnog proizvoda, kroz to se može svašta raditi i knjigovodstveno se moglo prikazati da se to naplatilo i vratilo. Ne vjerujem da bi MOL napravio nekakvu veliku gestu prema Hrvatskoj da bi on to oprostio. Oprostit će se uskoro prema najavama i PPD i INA od vlasništva u Petrokemiji. Nije bilo za očekivati da će oni ostati kao vlasnici Petrokemije na neki dugi rok, jer nijednom ni drugom, makar PPD ima vrlo šarolik portfelj, nije to, da tako velim, u osnovnoj djelatnosti. I bilo je za očekivati da je zapravo Petrokemija kod njih parkirana, kako se to kaže u poslovnim krugovima, i da će jednog trenutka biti preprodana. Kome? Meni je to teško kazati. No Vujnovac ide dalje. Širi se na kargo, prijevoz, luke, trgovinu. Ozbiljan udio imaju Forte Novi, bivšem Agrokoru. Oni su u Forte Nova grupi u jednoj vrlo zanimljivoj poziciji. Drže manjinski udio pored dvaju najvećih manjinskih dioničara, dakle dvaju ruskih banaka. Su vrlo bitan igrač u vlasničkoj strukturi Forte Nova. Taj način modusa operandija koji primjenjuju ruske banke, ruske tvrtke, od ne samo Gazprom, na području Europe, je uvijek dio određenih političkih igara i da ne budem baš toliko obziran, i uvijek netransparentnog načina zarađivanja i onda trošenja takove zarade, i naravno puno drugih poslova koji ostaju ispod radara i izvan naših saznanja. Ja naravno moram birati riječi, jer ponavljam, kad se govori o privatnom kapitalu, biznis ga hvali kao ozbiljnog poduzetnika, politika sluša kao ozbiljnog partnera. Je li prevelik? Ako PPD još uđe u tu branšu trgovine električnom energijom, pa ne eventualno distribucijom, onda postaje prevelik. U maloj zemlji, korupcijom probušene administracije, čije su se vlade odricale vlastitog naftnog diva, raste jedan novi.